Božić je pred vratima blještavilo i svugdje, osim na računu pojedinih gradskih tvrtki koje su upale u crni minus. Pa je tako gradonačelnik Mato Franković pred našim kamerama nevoljko otkrio kako se upravo gradska tvrtka Libertas našla u značajnoj financijskoj krizi. Pa financijsko stanje gradske tvrtke Libertas i ovu godinu će završiti sa minusom i to sa značajnim minusom u poslovanju. Razlog tome je značajno povećanje broja linija na području grada Dubrovnika, ali i prigrada. Posebno ističem činjenicu da smo sukladno odluci ministarstva se morali vratiti i voziti županijske linije onako kako je to ugovoreno i koncesijom. Najveći nositelj tih troškova je, dodaje, upravo grad Dubrovnik, no do kraja godine nada se obećavajućoj sjednici gradskog vijeća. Mi ćemo samo u ovom rebalansu proračuna koji nam slijedi i koji će biti 27.12. sjednica gradskog vijeća nositi dodatnih 4 milijuna i 400.000 kuna dodatne pomoći Libertasu Dubrovnik. Nadalje, ističe kako se troškovi najmanje događaju na području Dubrovnika, dok su oni značajniji na prigradskom području. Ipak, Libertasu je preostalo jako malo vremena da popravi svoje financijsko stanje. Međutim, PSO ugovor je jasan, Libertas ne smije završiti godinu u minusu i na nama je osnivačima da, ukoliko se to tako dogodi, a evo vidimo da se događa, moramo sanirati navedene dugove. I neminovno je došlo do toga da u konačnici Libertas Dubrovnik će u ove godine zabilježiti puno veći minus nego što je to bilo prethodnih par godina. Kao najvažniji faktor cijele priče smatra poskupljenje goriva, ali i troškova po pitanju servisa autobusa. Ipak ostaje pitanje koliko je uopće Libertas sposoban u skorije vrijeme izaći iz financijskih problema. Pa čujte, javni gradski prijevoz, njegova funkcija nije da isključivo posluje u plusu, već da vrši onu osnovnu funkciju, a pruža uslugu svim našim sugrađanima prvenstveno, ali i svim posjetiteljima. Ja vjerujem da je budućnost Libertasa sigurno svijetla. Stanje nije bajno ni u ostalim gradskim tvrtkama. Dakle, Čistoća je u minusu, a sve ostale tvrtke su u plusu i na taj način će se završiti poslovna godina. S tim da moram još jednom napomenuti da Libertas poslovnu godinu neće završiti u minusu, jer sukladno PSO ugovoru, kao što sam rekao, obveza svih nas, jedinica lokalne samouprave, vlasnika Libertasa je da on godinu ne smije završiti u minusu i mi ćemo subvencijom dovesti Libertas na pozitivnu nulu. Čistoća će pak, otkriva Franković, svoju poslovnu godinu završiti u debelom minusu. Razlog tome je nekoliko zapravo razloga. Prije svega, još uvijek nismo započeli sa primjenom novog cjenika, ali po meni još veći razlog tog poslovnog minusa je činjenica da najmanje 30% domaćinstava na području grada Dubrovnika ne plaća uslugu Čistoće, jer još uvijek nisu zaduženi. Zašto nisu zaduženi? Zato što zapravo ovisi svakome od nas hoćemo li prilikom kupnje nekog stana ili kupnje neke nekretnine otići i prijaviti da smo mi novi konzument usluga Čistoće. Uvođenjem novog sustava odvajanja otpada nada se Franković da će Čistoća postići svoj maksimum i izvući tu gradsku tvrtku iz dugova. No, znači li to da će njihovi djelatnici još neko vrijeme morati čekati na sve one dugove u obliku neisplaćenih dodataka na plaću? Dakle, kao što me informirala uprava Čistoće, oni su postigli sve potrebne sporazume, kako su i u 7. mjesecu ove godine potpisali izmjene i dopune kolektivnog ugovora, tako i na takav način su dogovorili sve vezano za iduću godinu. Oni su meni rekli, dakle, uprava Čistoće da nemaju nikakvih spornih stavki po pitanju povećanja plaće. Djelatnicima Čistoće plaća će biti povećana, isplaćena povećana plaća sa siječnom mjesecom iduće godine. Rekli su mi da je to otprilike nekih 600 kuna neto po radniku, što je, mislim, vrlo korektno. Hoće li nova kalendarska godina gradu Dubrovniku i gradskim tvrtkama donijeti pozitivnu nulu ili će još dublji minus zaviti gradsku blagajnu koju će pak i u godinama pred nama puniti većinom novac iz džepa građana, uskoro ćemo doznati.